Možemo ti kamo da došli. Zahvaljujem prije svega na dolazku, znači naš dogovor se realizira, imat ćemo ovdje jedan razgovor, negdje tamo do 3,5 sata je predviđeno, nakon toga ćemo se spustiti priđenje zatičeve za medije i ovdje imamo stranački sadržaj tu u našoj dvijeti. Pa evo, dok kamere ugase, mi ćemo početi sa svojim. Inače su nazvučni svi ministri u vladi, tako da možemo u svim područjima koja zaslužuju ostati sami porazgovarati. Vidite, danas nam je u posjeti županiji predstavljajući predsjednica Bosne i Hercegovine, predsjednik HDZ-a gospodin Dragan Čović. Mi smo danas imali zasjedanje kolegija vlade i dijelu tog sastanka je bio nazočan i predsjednik Čović. Iznijeli smo, upoznali predsjednika sa stanjem u našoj županiji, upoznali smo predsjednika sa našim aktivnostima u procesu europskih integracija u onom dijelu u kojem županije participiraju, općenito o stanju u našoj županiji, naglasio još jedan put poteškoće proračunske koje su godinama nastale zbog diskriminirajućeg zakona o pripadnosti javnih prihoda i naglasio naravno i one pozitivne trendove, pogotovo kad je u pitanju gospodarstveni život u našoj županiji, trend koji se iz godine u godine bilježi, a on se odnosi na porast naše, porast broja zaposlenih, naravno da je to daleko od zadovoljavajućeg, ali ipak se pokazuje da je trend i kontinuitet u tom smislu. Inače, naša županija, uvijek naglašavamo, ima problema, ali kad je u pitanju bila statistika i pokazatelji, spada u, ajmo reći tako, bolje županije, ako ne najbolje. Ako jedan ciklus obilaska svih razina vlasti od županije i države, kako bi stekli na dojme ovog kada je gospodin Čosić govorio o proračunu, plana je svakoj razini usvojimo proračun ove godine za narodnu godinu i time pošaljemo jednu poruku koja je nužna za naš europski put. Koja će se desiti već i budžetirano u Briselu, kako budemo razgovarali o temi naravnima i drugih tema, odnosno drugih uvjeta, o tome se slušalo ovih dana i kad je u pitanju trošenje su akcize i kad se pitanje naš upitnik, ali što se tih dijelova tiče, u županiji nema problema. I s te strane jedna moja potpora i ovoj županiji, odnosno ovoj aktualnoj vlasti, jer mislim da je napravila jedan veliki, veliki iskorak u odnosu neka dosadašnje vrijeme, a kad je pitanje ovaj zakon o pripadnosti javnih prihoda, mislim da je nešto čime ćemo se svi ozbiljno morati baviti u narednom vremenu kako bi realno osigurali raspodjelu za što prikupimo svih prostora, jer ovo što se biraju nazad godinu dvije dana je bilo katastrofalno za jedan dio unutar Federacije Bosne i Hercegovine. To je sad naša posebna zadaća i na tome stalno radimo i zbog toga želimo pomoći ovoj vladi da se oslobodi utega od vremena, ne znam, prije 6-8 godina kad su pitanju, kad je pitanje prihodovna strana, kad je pitanje proračuna i slično. A evo, sličnu tematiku smo imali, vi ste rekli, prije dvije godine kad smo trebali predati zahtjev za članstvo. Jednako smo se tada namudrivali od toga da li mi to zaslužujemo, ispunjavamo li uvjete ili ne ispunjavamo. Mi smo i tada komunicirali sa istim osobama s kojima sad komuniciramo iz vrha Europske unije. To je gospođa Mogherini, gospođa Jan, gospođa Tulski, svi oni koji u operativ radi uz njih i s njima smo otprilike na dnevnoj komunikaciji. Iako mnogi u Bosni i Hercegovini kao i tada i danas ne vjeruju da mi to zaslužujemo, da mi to možemo, da ćemo uopće ili dva mjeseca završiti ovo što smo preuzeli kao obvezu. Znači, vrlo jednostavno, ti zahtjevi koji se onda pred nas postavljaju su vrlo skromni. I ako to nismo u stanju raditi, a ja pozivim da jesmo, onda zaslužujemo neke druge analize u Bosni i Hercegovini. Tako da sam siguran da će ti razgovori i u Strasbourgu u ponedjeljak 23. i u Briselu 24. Prije toga će biti u nedjelju
delegacije dogodi u Zagrebu sa razgovorom i stranački gdje ćemo zajedno ići, ali primarno razgovor sa predsjednicom Republike Hrvatske, predsjednikom Vlade i Sabora, gdje ćemo razgovarati upravo na svijetu. Naš jedini put je euroatlantski put i na tome ćemo činiti sve i davati puni doprinos, jer smo svjesni ako mi to ne radimo, da druge strane u Bosni i Hercegovini to neće uraditi. Na isti način mislim i kad je u pitanju MAP, za koje također vjerujem da ga moramo realizirati i aktivirati do kraja ove godine, a ostalo mi je, kao što vidite, samo dva mjeseca. I vjerujem također da smo mi napravili sve pretpostavke. Sad trebamo napraviti jednu pravu kampanju ozbiljnosti pristupanja takvom savezu. Tu za nas također nema alternative. U tom Bosni i Hercegovini će potpuno različito razmišljanje, što je logično, normalno, demokratski, tako je svugdje u okruženju do sad bilo, ali mi se na tom ne smijemo pokoriti jednostavno. Ulazak u jednu drugu instituciju, osobito kad govorimo o Europskoj uniji, do kraja će otvoriti kroz otvaranje poglavlja priču o uređenju Bosne i Hercegovine, reguliranju svih tokova, jednostavno stvoriti okvire pravne države koje mogu normalno funkcionirati, dati one prave elemente stabilnosti u svakom smislu kada je pitanje Bosne i Hercegovine. Ja sam uvjeren da mi imamo kao najmalobrojni narod sa kojim kao predsjednik Hrvatske demokratske zajednice posebnu obavezu da ovaj posao do kraja izvučemo. Čuli ste i kad je pitanje Europska unija, izborni se zakon moramo mijenjati i tu se špekulira da svaka riječ koja se tamo kaže, svako je nastoji uzeti za sebe. Ja sam evo i danas razgovarajući sa gospođom Kronak kao predsjednikom poslanicom Sjedinjenih Američkih Država i prije dan dva kad sam razgovarajući s gospodinom Wiedemannom kao predstavnikom Europske unije, jasno je znači naš europski put je neupitan, ali jednako tako mi želimo ovom trenutku kao prvi naš zadatak uz vanjsku politiku unutarnje politike imati izborno zakonodavstvo, da se izbori mogu održati 10. mjesecu. Želimo do kraja uvažiti presude i odluke suda u Strasbourgu u nekoliko predmeta, jedan od njih je Švicarska, koji definira i članove predsjedništva i dom naroda koncepciji izbora, ali isto tako želimo do kraja provesti odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine koji je vrlo precizno i u presudi i u razloženju govori o ustavnosti naroda. I na taj način želimo da kažemo dati jedan potpuni doprinos predajem svog prijedloga izmjene dopune izbornog zakona i pozivajući sve druge do parlamentu daju primjedbe koje imaju, ali bez izbornog zakona jasno će imati velike probleme kako uopće organizirati izbore i implementirati jedne kao nikako. Što znači, to će se morati desiti koliko god još neko izbjegava takvu jednu aktivnost i bez dvojbi želimo najviše demokratske standarde kad se pitaju izbori, ali isto tako jedan narod u drugom neće biti mogućnosti birati predstavnike kad je u pitanju i hrvatski član predsjedništva u ovom slučaju i klub Hrvata u domu naroda. Na isti način mislim da se